Poštovani gledatelji, dobar vam večer. Gledate emisiju Dio života, dio grada, u kojem vam večeras predstavljamo rad službe za klesarstvo i prateće poslove komunalnog društva Kozala. Na samom početku, u našoj rubrici Jeste li znali, doznaćemo ponešto o istarskom i bračkom kamenu. Jeste li znali da se jedina klesarska škola u Hrvatskoj nalazi u Pučišćima na otoku Braču i da jedina u svijetu svoj rad temelji na tradiciji grčko-rimske tehnike obrade kamena i ručno kovanim alatima koji potječu iz toga razdoblja? Diploma klesarske škole priznata je u cijelom svijetu. Brački kamen, najljepši kamen u Hrvatskoj, nazivaju i bijelim mramorom, mada je vapnenačkog porijekla, nastao u kredi, razdoblju od 145 do 65 milijuna godina prije Krista. Brački se kamen ne vadi, nego bere još iz brončanog doba, no stari su Rimljani otkrili i vrednovali njegovu čvrstoću, teksturu i boju. Rimski car Gaj Aurelije Dioklecijan dao upravo od bračkog kamena izgraditi svoju velebnu palaču, danas srce bisera Dalmacije, Splita. Najpoznatije vrste bračkog kamena su bračko veselje, brački avorio i brački Sveti Petar. Od njega su izgrađeni brojni objekti. Jure Dalmatinac koristio ga je za Šibensku katedralu, naš najveći kipar Ivan Meštrović u brojnim skulpturama. Brački kamen krasi i Trogirsku katedralu, predvorje zgrade UN-a u Njujorku. Povijesno nedokazan, ali turistički i marketinški uvriježen mit je i da je Bijela kuća u Washingtonu od njega izgrađena, no Bijela se kuća 2005. godine potrudila to povrgnuti u New York Timesu. Najbliži nam i brojni kamenolomi nalaze se u Istri. Istarski je kamen također u rimsko doba vađen i upotrebljavan za brojne građevine u Istri i sjevernom Jadranu. Za izdvojiti je mauzolej rimskog cara Teodorika Velikog u Raveni, deseterokutnu dvokatnu grobnicu izgrađenu 520. godine od velikih blokova istarskog kamena s kupolom napravljenom od jednog jedinog, 300 tona teškog i 1 metar debelog istarskog kamena promjera 10 metara. Vjerovatno je jednim od najvećih monolita na svijetu koji sačinjavaju kupolu. Najpoznatije vrste istarskog kamena su kamfanar, selina, kirmenjak i valtura. Najljepši je kirmenjak, poznati po nazivima istarski cvijet, jezerski cvijet, orsera i drugi. Kirmenjak je jurske starosti poznat po stililitskoj teksturi koja je naročito izražena kad se blokovi kamena pile okomito na slojevitost. Kirmenjak krasi triklinijum, baziliku u Poreču, dio Teodorikovog mauzoleja u Raveni, dijelove Duždeve palače, Ponte di Rialto u Veneciji. A danas je jedan od najvažnijih izvora sirovine za obnovu Venecije, obzirom na vrlo malu trošivost u kontaktu s morskom vodom. Između ostalog, večeras ćemo govoriti i o kamenoklesarstvu, odnosno to će učiniti moj gost. Pozdravljam Tanju Šušić, stručnu suradnicu za odnose s korisnicima usluga komunalnog društva Kozala. Dobro večer. S nama je i Tomislav Žuža, rukovoditelj službe za klesarske i prateće poslove KDE Kozala. Dobro večer i vam. Dobro večer. Evo, možda uvodno da se odmah nadovežemo na našu rubriku Jeste li znali, na priču o kamenoklesarstvu. Evo, kako ono danas stoji, je li još uvijek postoji interes kao možda nekada, a znamo da je čovjek uz kamen vezan od svog postojanja. Pa evo, ja mogu reći za kamenoklesarstvo da je to jedan težak fizički rad i zahtjeva određena znanja, u konačnici iskustvo. I danas, nažalost, pokazalo se da mnogi učenici mladi u stvari nemaju jakog velikog interesa zabaviti se tim poslom. Svi ti stari klesari koji su nekad radili ručno, se bavili uređenjem kamena, obradom i tako dalje, danas je tehnologija zamijenila taj dio priče, a mladi normalno u skladu sa tehnologijom prate drugačiji način razmišljanja, pa tako sve manje i manje interesa za baviti se kamenoklesarstvom. Dakle, možemo reći da je riječ o deficitarnom zanimanju. Pa možemo reći svakako da je riječ o deficitarnom zanimanju i evo, mi imamo otvorene natječaje unazad
nekoliko mjeseci i dosta je teško pronaći kvalitetnu radnu snagu, a općenito, mislim, vjerojatno je to i sa drugim zanatima i djelatnostima, pogotovo tamo gdje se radi nešto sa rukama i gdje moraš znati i materiju s kojom se susrećeš i obradu i način obrade tog materijala i tako da, evo. Evo, u jednoj od vaših brošura piše: u kamenu je utkan život i vječnost, a mi ga samo oblikujemo i dajemo mu formu. Evo, već smo i natuknuli tu čvrstu i dugu vezu čovjeka i kamena, od prvog kotača pa do građevina koje danas gradimo, ali isto tako čovjek je u kamenu i pronašao taj put prema vječnosti, gradeći na početku nekakve skromne humke, grobnice, evo pa do sve do velebnih mauzoleja. Biti nešto što i danas se u komunalnom društvu Kozala radi, evo i s obzirom na ovaj deficit klesara, posao obavljate uspješno. Evo, pa molim malo da nam predstavite vašu službu. U našoj službi za kresarske i prateće poslove djeluju 30 djelatnika. Većinom su to djelatnici koji se bave direktno involvirani u obradu kamena, tako i radnici u klesariji kao pomoćni djelatnici klesarima i administrativni radnici. U svakom slučaju, služba klesarije u sklopu komunalnog društva Kozala svakako nudi određene proizvode i usluge po pitanju uređenja, opremanja, rekonstrukcije tih nekih, ajmo reći, spomen obilježja koji ljudi naručuju kod nas za njihove voljene. Tako da u sklopu klesarije imamo proizvode koje možemo ponuditi našim korisnicima. To su nagrobni spomenici i određeni objekti koji u principu zadovoljavaju njihove želje i potrebe u konačnici. Tako da nudimo grobnice sa 3, sa 6, sa 12 ukopnih mjesta, isto tako i niše jednostruke i višestruke pretince, koji su namijenjeni za polaganje urne i obiteljske grobove, takozvane obiteljske grobove, gdje su nadgrobni spomenici vrlo slični kao i kod obiteljskih grobnica, međutim taj neki podzemni dio definira te objekte. Postoje li možda i u ovoj priči nekakvi, da kažem, trendovi ili ipak ljudi se odlučuju s obzirom na možda cijenu? Pa gledajte, čak ta cijena nije ni presudni faktor. Mnogi ljudi, danas još kod nas uvriježeno je to mišljenje, mislim, grobnica je pojam, da se razumijemo, je da se trendovi kreću, da sve više i više je kremacija, pa onda i ne trebaju tako neki velebni spomenici, nadgrobni, tako da, evo. Evo, mi smo i posjetili vašu klesarsku radionicu, evo mi ćemo sada i pogledati kako se tamo radi, što se radi, evo da steknemo dojam kakav je to klesarski posao. Yeah.
vidjeli smo u prostorima radione na Kozali pripremu kamena gdje se polira, reže, brusi, razne faze u obradi kamena, granita. Vidjeli smo isto tako i pisanje natpisnih ploča, dopisu imena na spomenicima, znači, i razne tehnike pisanja, graviranje, pjeskarenje. I sad smo ovdje na groblju Trsad i prisustujemo montaži jednog spomenika ugovorenog, rekonstrukciji u stvari, gdje je bila kompletna rekonstrukcija, demontiranje postojećeg nadgrobnog spomenika, stele, to jest piramide, izrada novih betonskih temelja armiranih i montaža novih elemenata od kamena, konkretno dole granit, prvi red i parketa, a gore su zaobljene erte od kamena Bračko veselje. Nazad još ide postojeća piramida koja je u radioni gdje se rekonstruira, tako da nju vraćamo nazad. Ovo je posao kod jednog spomenika, traje cirka i 4 dana dok se to sve demontira, oštemaju stari temelji, na novo se izbetonira, sve nazad složi. Tako da to cirka nekih 4 dana traje kompletan postupak izgradnje, jedna rekonstrukcija ovakvog spomenika. Možda neki savjet našim gledateljima, vlasnicima nadgrobnih spomenika, evo na koji način ih održavati, evo produžiti možda ljepši izgled? Ljepši izgled, pa dobro, treba ih, da kažem, redovito čistiti i prati, to je prvo i osnovno. Ne dozvoli da to po par mjeseci stoji zapušteno, onda se nakupi svakakvog lišća, iglica i stvori se gore ta korica koju je poslije teško očistiti. I onda nakon par godina se jave kod nas i onda to moramo pobrusiti, spolirati, neku rekonstrukciju napraviti i tako. Kao što znamo, kamen je porozan, čuli smo treba ga redovito održavati, no isto tako znamo da postoje grobnice koje su stare možda i nekoliko stotina godina, dakle kad tad dođe vrijeme za njihovu obnovu. Mi smo u nekoj od ranijih emisija i spominjali mogućnost obnove i sanacije grobnih mjesta, zahvaljujući sufinanciranju grada Rijeke. Pa evo, gospođo Šušić, postoji li i dalje ta mogućnost? Postoji i dalje. Grad Rijeka kroz program sufinanciranja, odnosno program obnove i sanacije grobnih mjesta, pomaže sugrađanima u njihovoj želji i volji da obnove svoja grobna mjesta i sufinanciranje traje već od 2016. godine. Sugrađani su, mogu reći, zainteresirani. Svake godine ima po nekoliko kandidata, da tako kažem, koji prijave svoja grobna mjesta uz određene kriterije koje moraju ispunjavati i onda se stvori lista prijavljenih grobnih mjesta kandidata, valorizira se njihova vrijednost i biti se izvrši bodovanje temeljem kojeg onda ostvaruju pravo na sufinanciranje. Grad Rijeka to sufinancira u iznosu od 40 do 50% troškova radova. To nije zanemarivo. Nije zanemarivo i zaista je velika pomoć svima koji to žele napraviti. Ono što treba naglasiti da grobna mjesta koje ulaze u mogućnost takvog sufinanciranja su grobna mjesta na grobljima Kozala i Trsat, koje su zaštićene kulturne povijesne cjeline i upravo kroz taj model sufinanciranja želi se potaknuti prije svega svijest građana o vrijednosti njihovih grobnih mjesta osobno, ali i o vrijednosti kulturne baštine na grobljima Kozala i Trsat. Je li možda evo neki natječaj u tijeku ili je za ovu godinu već gotovo? Ne. Objavljen je 28. lipnja, grad Rijeka je objavio javni poziv da se kandidati jave. Radi se o sufinanciranju radova koji će se izvršiti tek naredne 2023. godine i rok za prijavu svih kandidata je 3. listopad ove godine, s tim da sve prijave prijavit će se elektronskim putem na stranice grada Rijeke i ja bi svakako sve koji su zainteresirani uputila da pročitaju uvjete koji su objavljeni na stranicama grada Rijeke i naravno i na našoj web stranici. Možda biste nam mogli ukratko natuknuti evo neke od uvjeta, makar one najvažnije.
Pa najvažnije je da grobno mjesto ima riješen status. Što to znači? To znači da mora imati korisnika koji ima važeće rješenje o korištenju na neodređeno vrijeme ili još uvijek ima važeći ugovor o korištenju. Moraju njegove obaveze sve biti podmirene, znači evo, korisnik ne smije imati dug, o čemu komunalno društvo Kozala izdaje potvrdu zajedno sa popisom pokojnika koji su sahranjeni u grobnom mjestu. Jer između ostalih, jedan od uvjeta, odnosno jedan od mogućnosti je valoriziranja grobnog mjesta, je koliko je u grobnom mjestu sahranjen značajan pokojnik, da li za Rijeku ili Republiku Hrvatsku. Evo, ne znam da li da kažem na sreću ili na žalost, nemaju svi u vlasništvu grobno mjesto. Nekako u prirodi nam je da u određenoj dobi pomalo razmišljamo o tome. Evo, gledatelji koji nemaju osigurano grobno mjesto, evo, sigurno zanima ima li dovoljno tih mjesta i najvažnije kakve su im cijene. Kakve su im cijene? Ono što je evo, kolega Tomislav govorio, znači klesarija vrši proizvodnju, znači gotovih proizvoda, odnosno vrši proizvodnju grobnih objekata od pretinaca do grobnica. Svi koji žele mogu kupiti grobno mjesto, da li to pretinac koji je namijenjen za polaganje urni s posmrtnim ostacima ili samo posmrtnih ostataka. Cijena toga se kreće jednostrukog od 6500 kuna. Jednostruka niša košta 19000 kuna. Obiteljski grob koji je namijenjen za ukop, znači, dvije osobe, odnosno dva tijela, je oko 40, a zidane grobnice od tri ukopna mjesta kreću se oko 56000 kuna. Naravno, ukoliko se radi o grobnom objektu koji je veći i koji omogućava veći broj ukopnih mjesta, cijena naravno i raste. Naravno, tu je mogućnost otplate na rate. Da, tako. Prije svega, znači, već dugi niz godina Komunalno društvo Kozala u suradnji sa Erste bankom i Zagrebačkom bankom nudi mogućnost, odnosno njihove banke nude mogućnost kreditiranja, a između, pored toga, postoji mogućnost plaćanja na rate do maksimalno 12 rata, ovisno o iznosu, i to za sve korisnike koji imaju Maestro Master Diners kartice izdane od strane Erste grupacije, znači Erste banke i ostalih njenih manjih banaka i Zagrebačke banke. Evo, gospodine Žuža, jesmo li možda evo u mogućnosti birati među našim riječkim grobljima? Vjerujem da nije svugdje baš jednaka situacija. Znamo, neka groblja se jednostavno ne mogu širiti. Pa da, prvenstveno misleći na groblja na Kozali, odnosno na Trsatu, koji su u principu ograničeni sa svojim prostorom koji koriste. Gro tih novo izvedenih grobnih mjesta zajedno sa tim objektima na tim grobnim mjestima dešava se na centralnom gradskom groblju na Drenovi. Moram priznati da na Kozali i na Trsatu zna se desiti pojedinačni slučaj gdje su određena mjesta, ajmo reći, napuštena, gdje ih mi nakon toga potpuno uredimo i dajemo našim korisnicima kako su iskazali interes dalje na korištenje. Znači, što se tiče centralnog gradskog groblja na Drenovi i ovih grobnih mjesta novih koje proizvodimo i nudimo našim korisnicima, mogu reći da prosječno nešto godišnje radi se od otprilike 250 novih grobnih mjesta. Vrlo malo je tih novih grobnih mjesta na tim starim grobljima na Kozali i na Trsatu. A ono što želim samo reći da je 2021. godina, koja je bila onako dosta turbulentna, pa po pitanju i ovog COVID-a i ostalih, ajmo reći, stvari gdje su ljudi osjetili potrebu razmišljati o takvim, da ne kažem, potrebama i zadovoljenju svojih potreba, desio se povećanje posla, povećanje zahtjeva za kupovinom grobnog mjesta, gdje su djelatnici klesarije, mogu priznati, mogu reći, preuzeli jako veliki teret na sebe, odradili to onako kako treba i u nijednom trenutku nismo dopustili ljudima da budu bez opcija. Znači, naši korisnici u svakom trenutku imaju više opcija za kupovinu grobnog mjesta i
kažem, zbog povećane potražnje, 2021. godina je bila onako, ajmo reći, 50% jača u odnosu na prethodne godine. Evo, možda da spomenemo, kada smo već govorili o obnovi grobnica, ne može se to raditi samo tek tako, znači vlasnik ne može doći čistiti i polirati, postoje pravila koji se treba pridržavati. Kakva je procedura? Pa gledajte, svakako moraju postojati određena pravila i procedura je vrlo jednostavna u stvari. Sami korisnici grobnih mjesta, odnosno naši korisnici, prvenstveno trebaju skupiti određenu dokumentaciju po pitanju uređenja svojih grobova, odnosno grobnica. I ta dokumentacija mora sadržavati mišljenje konzervatorskog odjela u Rijeci, pogotovo što se tiče groblja Kozala, odnosno Trsat, koje su zaštićena kulturna cjelina. I uz te dokumente potrebno je prikupiti određene ponude izvoditelja, gdje smo mi kao neki nadzor u tom smislu, gdje tražimo da te rekonstrukcije moraju biti u određenim gabaritima, u postojećim u stvari gabaritima, ne smiju se širiti na susjedne parcele, pa tako ni izlaziti iz određenih okvira, odnosno linija i pravaca, jer evo, držimo do tog reda, želimo da bude što manje degradacije i devastacije tog prostora i u skladu sa time djeluje i konzervatorski odjel, gdje dosta rigorozni su po tom pitanju, ne dopuštaju baš previše odstupanja od nekih postojećih, ajmo reći, uzanci, normi, i žele tako zadržati taj izvorni dio na način da taj postojeći kamen bude svjetlije boje, da se koristi, ajmo reći, taj prirodni materijal više nego uvozni i tako dalje. Evo, gospođo Šuš, evo, otežavaju li možda konzervatori, evo, građanima možda, evo, obnovu? Pretpostavljam, mnogo je možda i dokumentacije koje ljudi za obnovu trebaju prikupiti, i na koncu bude li svima to odobreno? Pa, ja ne bih rekla da konzervatori otežavaju. Reda mora biti, a zaista ova kulturna baština koja je na našim grobljima i Kozali i Trsatu, koje jesu te zaštićene povijesne cjeline, zaista treba se pridržavati njihovih odrednica. Mislila sam otežavaju u smislu možda papir ne, na tome. Ne bi rekla. Prije svega oni moraju imati dokaz na koji način, znači mora im biti predočeno na koji način netko želi urediti svoju grobnicu, koja je recimo bila izgrađena od bračkog kamena, znači da je svjetle i bijele recimo boje, i sada recimo da vam dođe korisnik koji želi na to staviti crnu natpisnu ploču, to je zaista nešto što, to što je kolega rekao, ne pripada tradiciji, umanjuje vrijednost samog grobnog mjesta, a u konačnici za kupca, odnosno za korisnika, je to možda i jeftinije. Međutim, vjerujem da konzervatorske odrednice i njihova mišljenja ipak treba, mislim, treba ih zaista cijeniti i treba se toga i držati. To je zasigurno i razlog zbog čega su i naša groblja prepoznata diljem Europe. Je, za istina. Evo, možda evo sad za kraj, kada se te grobnice urede, ono zadnje što činimo jest da donesemo cvijeće, zapalimo svijeću. Evo, u sklopu vaše službe evo rade i cvjetarne. Tako je, u sklopu službe za krestarske i prateće poslove djeluju i dvije cvjetarne. Jedna se nalazi na Drenovi, na samom ulazu u groblje, a druga na Kozali. I mogu priznati da djelatnice koje rade u tim cvjetarnama su jako pedantne, moram ih ovim putem ih pohvaliti, jako pedantne, kreativne, često ih ljudi znaju hvaliti kod nas i nude razno razne aranžmane cvjetne, pa tako i vijence, i što se tiče tih buketa, postoji mogućnost, znači, da korisnici kod nas i od svježeg sezonskog cvijeća i od umjetnog cvijeća slažu te aranžmane. Dosta dobro izgledaju,
U sklopu tih cvjetarni isto tako nude i određene proizvode za uređenje tog grobnog mjesta i za, da ne kažem, razno razne lampice baterijske koje idu u naše lumine, koje onda ugrađuju naši djelatnici klesarije, pa onda isto tako i kamenčiće nude, pa... Dakle, u mnogo čemu i uvijek na usluze. Uvijek na usluzi, svakako objedinjavamo taj cijelu priču oko te djelatnosti, ja mogu tako reći. Evo, hvala vam lijepa na dolasku u našu emisiju. Mi se vidimo nakon ove kratke ljetne stanke, ponovno na jesen. Svakako sa novim temama. Hvala lijepa na pozivu. Evo, poštovani gledatelji, i vama lijepi pozdrav. Emisiju Dio života, dio grada ponovno možete pratiti u rujnu.